Na internetu sam pronašla ovaj tekst. Vukovar, Ivanka Savić, nepravomoćno osuđena na 4 godine i 6 mjeseci. Sreda, 21.1.2004. Vijeće Županijskog suda u Vukovaru pod predsjedanjem suca Nikole Bešenskog donijelo je danas nepravomoćnu presudu kojom se Ivanka Savić, 78 godina, iz Vukovara osuđuje na kaznu zatvora u trajanju od 4 godine i 6 mjeseci. Ivanka Savić proglašena je krivom što je u razdoblju od listopada 1991. do travnja 1992. u Vukovaru u skladištu poduzeća Belepromet za vrijeme agresije i okupacije grada od strane tzv. JNA i paravojnih postrojba prokazivala Hrvate i nesrbe koje su na bilo koji način sudjelovali u obrani grada i pružali otpor agresoru, aktivno sudjelovala u zastrašivanju Hrvata i njihovu zlostavljanju, a iskorištavajući stanje okupacije grada iz kuća pripadnika hrvatske narodnosti uzimala za sebe pokućstvo i druge vrijedne predmete, čime je počinila kazneno djelo protiv čovječnosti i međunarodnog prava, ratni zločin protiv civilnog stanovništva. U izrečenu kaznu Ivanki Savić uračunava se vrijeme provedeno u pritvoru od 21. prosinca 1992. do 22. prosinca 1993. i od listopada 2000. do 20. kolovoza 2001. Zbog navedenih optužbi Ivanka Savić osuđena je u odsutnosti 1994. godine na 8 godina zatvora na Županijskom sudu u Osijeku. Sudski postupak protiv nje obnovljen je 11. studenoga 2003. na Županijskom sudu u Vukovaru, a okrivljena se branila sa slobode. Tijekom današnje glavne rasprave Ivanka Savić pobijala je sve optužbe, a suđenje je ocijenila u navodnicima političkim i nacionalističkim. Prema njezinim riječima, ona je u vrijeme pada Vukovara 1991. bila u Veleprometu, ali, kako je kazala, nikoga nije prokazivala, niti je koga okrala. U navodnicima. Sve su to insinuacije i laži, rekla je iznoseći obranu Ivanka Savić, te je dodala kako je 1992. godine protjerana iz Vukovara zajedno s Hrvatima. U završnoj riječi zamjenik županijskog državnog odvjetnika Emil Mitrovski zatražio je da vijeće potvrdi kaznu izrečenu 1994. godine na Županijskom sudu u Osijeku. Branitelj po službenoj dužnosti Ivica Mačvanin ustvrdio je u završnoj riječi kako optužba nije uspjela dokazati niti jedno kazneno djelo za koje se tereti Ivanku Savić, te je zatražio oslobađajuću presudu. Na presudu vijeća obrana i optužba imaju u roku od 15 dana od primitka presude pravo na žalbu.
pazite, prije puta osuđena na 8 godina, a sada je preinačeno na 4 godine i 6 mjeseci, s tim da je ostalo nepravomoćno. Nepravomoćna osuda. Ivanka, veliki ratni zločinac. Samo kako se to, kako su ti to dokazali, pitam se. Ima li što javnost da kaže na sve to? I to se pitam.